Kráľovský brány teď ma. Neka im je vječna slava i hvala. Kráľovský vitezovi, danas sam već govorio u Hrvatskom domu povodom Dana grada i mislim da sam stvarno nije vrijeme za govorancije. Ovo je onaj minimum koji ja kao predsjednik Hrvatske, moderne Hrvatske republike, naše države koju ste vi izborili, i to nije fraza, to je istina, koju mogu učiniti. Gesta, simbolika, nadam se da nije zakašnjela, predsjednik sam 2 godine i što uspijem napraviti u 5 godina, uspijem, ne mogu velike stvari, ali mogu male stvari. Gospodin Vlado Ošić. Gospodin... Pokušat ću biti kratak, ne želim dugo. Malo nas je bilo 1991. malo nas je i danas, ali mislim da smo uspjeli napraviti puno toga. Naša želja je bila nekako da očuvamo i da sačuvamo taj grad i da obranimo. Nažalost, nismo u tome uspjeli, ali nadam se da smo, u stvari sigurno sam da smo uspjeli pružiti ostatku Hrvatske dovoljno vremena da se puno bolje organiziraju, puno bolje naoružaju nego što smo mi.